najbolji kršćani, izgleda najveće kukavice po samoj Bibliji, jer kaže tada su ga svi učenici ostavili i pobjegli. Znaš što znači svi? Svi pobjegli, svi kukavice, nijedan nije ostao. A on kaže da je došao da donese jeli, razdor, a ne mir, došao je sa mačem, Isus Hrist, i oni su kukavice, svi pobjegli, a pogotovo, to je u 56. stihu, a u 35. stihu, Petar mu je tada rekao, ako bih morao umrijeti s tobom, nećete se odreći, tako su rekli i svi drugi učenici. Svi drugi su rekli da neće se odreći, da će ostati s njim, makar i poginuli, a evo već isto poglavlje, samo odavde je do ovdje ista, samo druga stranica, kaže, tada su ga svi učenici ostavili pobjegli. I to su izgleda ti malovjernici, maloumnici koje naziva, koji se spominju, koji naziva Isus Hrist kao tim malovjernicima, kao tim kukavicama, kao tim jeli, jadnicima. To su najgori znači ljudi koji su izdali. Zamislite, vidjeli sva ta čuda, idu sa njim, s Isusom Hristom, jedna čiji mali problem, kukavice svi pobjegoše, a još su obećali da će biti s njim, da će umjeti ako treba. Eto, to kukavica, to su vam izgleda najbolji kršćani. Biblija o njima govori, znači svi su ga učenici ostavili pobjegli. Kukavice, niko nije smio da se bori u ime Boga. Dalje se ovdje u 59. stihu spominje, znači, sudbeno vijeće, oni ovdje kažu Sinedri ili Sanhedrin. Znači, Sanhedrin nije iz Biblije. Ovo nije iz Biblije, ovo su kasnije ovi ubacivali u knjigu to vijeće, znači, to je ta takozvana židovska tradicija koja se zove Talmud. Talmud je jedna posebna knjiga koja je mnogo veća od Biblije, to su neke presude kao sudstvo. I jedna od tih knjiga ima šest knjiga, znači židovski u Talmudu, jedna se zove Sanhedrin. I evo vidimo da se mnogi od njih znači oslanjaju, vjeruju u ovo, iako imaju kršćan, imaju znači novi zavjet, kršćani vjeruju se, svi se vraćaju na stari zavjet i još se vraćaju na Talmud, tu židovsku knjigu, taj Sanhedrin. I u tom Sanhedrin između ostalog stoji da je rabinova riječ sveštenika, znači toga čifutskog, iznad Božje riječi. Prema tome ne treba njima Biblija i Biblija je na drugom, kod ovih židova je na drugom mjestu, stari zavjet, na prvom mjestu njima dolazi to što su njihovi rabini rekli, šta ćeš kad stoji tamo riječ rabina iznad riječ Božje. Prema tome, što će njima Bog kad imaju rabina? I evo vidimo i da ovi Jehovi svjedoci se pozivaju na ovo, znači na taj Sanhedrin ili inače na čitav taj židovski Talmud. Dalje kažu u 64. stihu 26. pogleda Matej, od sada ćete gledati sina čovječije kako sjedi iz desna silnome i dolazi na oblacima nebeskim. Nisu ga nikad vidjeli na oblacima, ne potvrđuje nikako Biblija obećanje koje se nije ispunilo i kaže da će gledati sina čovječije kako sjedi iz desna silnome. Silnome je velikim slovima kao Bog. Sjedi iz desna Bogu, vidit će ga, kaže, i dolazi na oblacima nebeskim. Na oblacima nisu ga vidjeli. A pogotovo iznad oblaka, tamo na nebesima, kaže na prijestolju Bog stoji, ovdje sad kaže da Bog sjedi i da će on biti pod njim. Niti su vidjeli Boga, niti su vidjeli prijestolj, niti mogu vidjeti van ovoga neba, ne mogu van iza oblaka da vide, pogotovo i u ono vrijeme, niti teleskopa, ništa. Ne mogu da vide van oblaka, a kamo li da vide tamo nek iznad jednog neba, pa drugog, pa trećeg, pa četvrtog, pa petog, pa šestog, pa sedmo nebo, pa prijestolj, pa da na prijestolju vide Boga i da onda do Boga sjedi, znači, sin čovječi, Isus Hrist, znači ništa to se nije desilo, ništa to nije se ispunilo i ko kaže da je vidio, nek dokaže, nek se pokaže kako je vidio, gdje su ga vidjeli, ko je onda bio taj Isus Hrist, ako su ga vidjeli, ako je bio gore, ako je bio dole, gdje je on, kaže, vide ga, ne vide ga, sad vako, sad nako, i još u 65. stihu 26. pogleda kaže, tada je veliki svećenik razdarao haljine svoje i rekao, pohulio je, što nam još trebaju svjedoci, evo sad ste čuli hulu. Znači oni su vidjeli da on laže, da je ovo hula, znači mi je vjerujem da je ovo rekao Isus Hrist, ali evo i oni su skontali da je laž, da je ovo hula. I kako može biti da neko tvrdi da će vidjeti Boga, da vidi Boga iznad jednog, drugog, trećeg, četvrtog, petog, sedmog neba, na prijestolu Bog stoji ili sjedi kako neka stoji u Bibliji i da Isus Hrist sjedi tu, da će oni vidjeti sve to, a nemaju dvogled, nemaju teleskop, ne mogu da ga vide, svi će ga vidjeti. Prema tome ovo je sve poreknuto i ovi su odmah shvatili da je to blasfemija, jedna odmah ovi su skočili neki ljudi da ga ubiju, a da neko danas kaže mi ne bi mu vjerovali da ovo rekao, ne bi ni bio poslanik i nemoguće da ovako nešto kaže, ovo je nemoguće iz teorije, ovako se ne dešava, da neki čovjek sjedi kod Boga da je on dobar prijatelj, neki jaran s Bogom, tako ne može biti.
Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije, 68. stih, 26. poglavlje Matej, već sam navodili vamo, je tvrde da kaže Isus Hrist, od sad me više nećete ništa pitati. Rekao je, znači, da ga od sad više neće ništa pitati, pa sam ja rekao da će ga pitati, i to kako da će ga pitati, znači da to nije zadnje pitanje koje su mu postavili. To znači neće biti zadnje pitanje. A kaže, znači, u 46. stihu, 22. poglavlja, znači zadnji stih 22. poglavlja od Mateja, gdje kaže i nikomu nije mogao odgovoriti ni riječ i od tog dana nikoga se više nije usudio ništa pitati. Kada se niko više ništa usudio ni Isusa Krista pitati. Od toga dana, više nikad. Ali evo, preskočimo nekoliko lista, ovo je bio znači zadnji stih 22. poglavlja i prelazimo u 26. poglavlje gdje kaže ovdje šta mislite, a oni su odgovorili zaslužuje smrt. Tada su mu počeli pljuvati u lice i udarati ga šakama, drugi su ga šamarali govoreći ako si prorok Kriste reci nam ko te udario. Kaže da ga neće niko ništa pitati, da se neće usuditi. Ovi ga biju, pljuju ga, udaraju ga šakama, pljuju mu u lice, udaraju ga šakama, drugi su ga šamarali, šamaraju ga i govore mu ako si ti prorok Kriste reci nam ko te udario. Kaže da se neće suditi od straha, ne smije ga niko pitati. Vamo spominje 46. stih 22. poglavlje Matej, a ovdje kaže, reci nam ko te udario, još ga ponižavaju, pljuju ga, udaraju ga šakama i šamaraju ga. To mu sve rade, znači i usudili se ga pitati i ne boje ga se i pitaju ga. Znači kontradikcija s onim što smo malo rekli, ovo je put uopšte, ja kad ovaj šerh radim, kad komentarišem u Bibliju, ja se uopšte ne tražim kontradikcije. Jer da tražim kontradikcije, bilo bi mnogo više, ovo sam usput spomenem neki od tih kontradikcija, kao što znamo, ako ima kontradikcija, ne može biti od Boga. Kao što se spominje u Kur'anu, suri En-Nisa, znači da je Kur'an od nekoga drugog, osim od Allaha subhanahu wa ta'ala, a nema drugog Boga osim Allaha, našli bi u njoj mnoge kontradikcije u Kur'anu. U tekstu bi bile mnoge kontradikcije. Pošto nema u Kur'anu kontradikcija, to je jedan dokaz da je to Allah, Bog jedan jedini objavio, a pošto u Bibliji ima puno kontradikcija, to znači nije od Boga. Znači, Bog nije se obavezao da će sačuvati, da će ovu Bibliju sačuvati od iskrivljenja, da će ono što je objavljeno Isusu Kristu biti sačuvano. Evo vidimo da nije sačuvano, da se promijenilo, da je izmišljeno. Gdje je znači to, ta vojska, gdje je ta Isus Krist kralj, nigdje se ne spominje da je kralj, gdje mu je vojska, ono što čini kralja, kralj, gdje mu je taj prijesto, gdje su mu vojnici, policija, kaže poslan sam sa mačem, gdje mu je mač da se bori, ništa se nije uradio, ništa se borio, koliko god hoćeš Božjih obećanja, tvrdnji koje se nisu ispunile, niti će se ikad ispuniti. Dalje, u 27. poglavlju Mateja, 52. stihu, kaže i otvorili su se grobovi i bila su podignuta mnoga tijela svetih koji su pomrli. Samo to kaže Biblija i ništa više. Samo se kaže grobovi otvorili, podignuta se mnoga tijela svetih koji su pomrli. Marširali ulicama i postala vidljiva mnogima, kao postala vidljiva mnogima, u zagradi. Ljudi koji su došli s groblja nakon njegova uskrsnuća, ušli su u sveti grad. Znači ovo svjetska vijest, je zamišljena mrtva se digne iz groba i ljudi ga vide. Ovdje se dižu ljudi iz grobova, hodaju, nekakve komumije neke hodaju, niko ništa, to bi bila svjetska vijest danas. Jedan čovjek se mrtav digao, mrta miš da oživi. Ptica neka bez glave da se digne, vidi ovo, pobijeni ljudi. Kaže, otvorili se grobovi i bila su podignuta mnoga tijela svetih, ne jedan, mnoga, koji su pomrli. Dignu se, hodaju. Kaže, ko imaće vječni život, onaj ko ne griješi po Bibliji, ko se drži zakona, i kaže, to su sveti, evo sveti, kaže, pomrli. Pa znači, ako su bili sveti, kako su pomrli? To je jedna problematika što ima. A druga stvar, otvorili se grobovi, svi marširaju, vode ulicama, ništa nema, to normalno neka ovdje po Bibliji. Znači, to je potpuno normalno. I sad one riječi, ono što oni ne ovdje ostaje u originalu, navodno u tome originalu, kaže 46. stih 27. poglavlje Matej, a oko 9. sata Isus je povikao na sav glas, Eli, Eli, lama sabachtani, to jeste Bože moj, zašto si me ostavio? Ako on Bog, koga onda Boga priziva? Koliko onda ima Bogova, ako on Bog jedan jedini? Kaže u 47. stihu, neki od onih koji su ondje stajali čuši to, rekli su, ovaj dozi